kompanija postoji 40 godina. Ja sam tu jedno 18 godina. Počeo sam sa radom od radione u kojoj se momentalno nalazimo. Prošao sam više manje sve procese koji prolazi svaki proizvod da bi naučio što i kako se nešto može napraviti, što i danas primjenjujemo na svim inženjerima koji dođu. Svi moraju proći kroz jedan dio radione da bi shvatili koje mogućnosti radiona posjeduje, da bi znali uopće što trebaju nacrtati. Presudni trenutak je bio upravo u tom trenutku kada smo shvatili da se moramo maknuti i odlijepiti od osnovne industrije kojom smo se bavili i moramo krenuti u smjeru visokih tehnologija, ulaganja u strojeve i najviše ulaganja u obrazovanje. Sada više uglavnom nismo u prehrambenoj industriji, toliko sada smo 90% u farmaceutskoj industriji. Kod nas ne postoji proizvod, kod nas je proizvod, želja, projekt i razvoj koji je napravio naš kupac. Danas farmaceutska industrija teži ka kontinuiranoj proizvodnji da bi smanjila nekakve troškove, da bi taj proizvod mogao iz proizvodnje automatski izaći van na tržište. Naš cilj je da postanemo lider na tržištu u proizvodnji opreme za sterilnu aseptičnu proizvodnju. Momentalno smo napravili jedno veliko ulaganje i sada smo nedugo nabavili jedan veliki stroj kojim bi ušli u komercijalnu proizvodnju farmaceutskog, medicinskog i bolničkog namještaja i koji bi radili po kataloškom principu i probali ga prodavati po cijelom svijetu. Temeljne vrijednosti svakog poduzetnika su upornost, neodustat od cilja i svaki dan učiti nešto novo i pokušavati zaposliti nove ljude koji su pametniji od vas kao poduzetnika i koji vam mogu pomagati u tome da stvarate veći cilj i da stvorite bolje. Ja definitivno živim poduzetništvo i ja mogu reći da s ovim poslom živim i svoj nekakav san i svoj nekakav cilj i da to nije bilo tako, ne bi vjerojatno nikad ovo postigao.